Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Ovog tjedna pred nama su pune 4 emisije, preskačemo onaj 22. Neki imaju produženi vikend, neki ne, ali zato ispunjavamo onih 4 emisije u ovome tjednu. Logično, s čime bi ovaj tjedan otvorili nego sa nogometom, no nitko od hrvatskih reprezentativaca nije u ovom studiju. Imamo se mi čemu veseliti, jer Karlovac je doista živio jednu pravu nogometnu priču vikenda koji je iza nas. S nama je danas, pa reći ću ovako, glavna i odgovorna osoba zašto je NK Karlovac 1919 uspio ući u drugu ligu, dakle viši rang i to Supersport. Dame i gospodo, na punih 30 minuta sa mnom je Igor Pamić. Dobrodošli. Hvala lijepo. Evo na početku moram vas pitati, kakve su emocije, kako se osjećate nakon te subote, odnosno ajmo krenuti redom zapravo. Kad je taj Zadar dolazio u Karlovac, ta subota, ta utakmica, znali ste da će biti veliki broj navijača na stadionu, kakve su bile emocije igrača i vas kao trenera prije same utakmice? Pa mi smo imali jedan stres, moram priznati, 15 dana, jer cijelu godinu igraš, cijelu godinu se trudiš, cijelu godinu ulažeš cijelog sebe i onda ti sve stane u dvije utakmice. Normalno izvukli smo čak i tog jednog protivnika kojeg niko nije htio. Meni je, da budem iskren, bilo sve jedno, jer bilo koga moraš pobijediti, tako da nije uopće bio upitan protivnik. Međutim, puno igrača je ovaj puta igralo utakmicu u specifičnim okolnostima. To znači puno gledatelja, veći pritisak nekad, navijač ti je inače prevaga. Međutim, u određenom momentu može ovaj isputati igrača, što se nama i desilo i u Zadru i u ovoj utakmici, moram priznat. A emocije, gledajte, svako normalan čovjek, ali baš svaki, ne može, a da nije taj adrenalin nešto više nego inače. Vjerojatno kod mene nešto manje nego kod mojih igrača. Stvarno sam igrao puno puta takvih utakmica kao i igrač i kao trener i već sam te kvalifikacije prošao i uvijek na kraju se pokazalo da sam sa svojim momčadima i prošao te kvalifikacije i ovaj puta sa Karlovcem, tako da normalno da smo svi skupa sretni. Uh-huh. Kažete da je Zadar bio težak protivnik, dobili ste ih upravo u Zadru, nakon toga evo sada na domaćem terenu u subotu u Karlovcu. Velika je to pobjeda, vjerujem da to jako puno znači igračima. Mnogi su se trošili, stigao je pogodak prvo Zadra, onda je stiglo onda smo izjednačili i nakon toga pobjedili. Kad je stigao taj prvi pogodak gdje Zadar zabija Karlovcu, motivacija igrača je li bila potrebna dodatna? Ma gledajte, nogomet je specifičan. Onaj koji ga ne igra, teško je to opisati, teško je to objasniti. Dakle, tokom 90 minuta se puno toga mijenja. Na neke stvari možeš utjecati, na neke ne možeš utjecati. Recimo primjer, ova utakmica uzvratna. Ti igraš doma, ti znaš da moraš, teško će biti 0-0, znaš da ti je i 0-1 dovoljan. I ja sam već i prvo polovrijeme, mi smo momčad kojoj treba ritma. Mi ne znamo stajati cijelu utakmicu, mi jako dobro igramo na rezultat. I jednostavno teško je igrače istjerati u određenom momentu van kad znaš da ti nije pobjeda potrebna pod svaku cijenu. Ali ono što je bilo primjetno i u Zadru i ovdje je definitivno što ste svi vidjeli koji ste pratili mene i moju momčad, to je da znači nakon gola kojeg smo primili jednostavno smo se probudili. Znači nama je trebala ta jedna injekcija, faktički taj gol nas je oslobodio straha. Opet ponavljam, moji igrači određene i onda smo mi u određenom momentu igrač razmišljali na taj način, gotovo je, sad više nemam šta, znači to je ta podsvijest na koju ne možeš utjecat, ali su moji igrači odreagirali fantastično, čudesno, ovdje dobit gol u ranoj fazi,
drugog poluvremena, znajući da si u tom momentu u određenom problemu. Moji igrači su bili čudesni i jednostavno odigrali tih ostalih 40 minuta fantastično. Ne znam otkud im je bila ta snaga i to samopouzdanje. Ja sam im rekao, ako imaju 20% samopouzdanja prije utakmice koliko ja imam, da 100% prolazimo. Dakle, oni su to pokazali, bilo je zaista fenomenalno ta njihova reakcija i evo na kraju se isplatilo. Mm-hmm. Vaša izjava kruži po svim medijima ovih dana, to je da kad ste se vratili u Karlovac, postali ponovno trener NK Karlovca, da je bilo na tribinama oko 100 navijača, evo sada izbrojali ste negdje oko 2000, nešto više od toga. Evo, što biste vi rekli, koja je vaša tajna uspjeha sa Karlovcem? Pa ne znam, jednostavno, kod mene ni u jednom momentu nevjerojatno nije bilo sumnje da li ćemo mi uspjeti. Ja jednostavno koda osjećam ovaj grad. Osjetio sam jedno povjerenje, jednu sigurnost ljudi. Dakle, nije bilo puno ljudi na stadionu, nije puno gledatelja dolazilo. Normalno, takav je rang i takvi su protivnici. Međutim, ova je utakmica pokazala da Karlovac i ljudi u Karlovcu vole svoj grad, vole svoj klub. Normalno, potrebno je nekada izazvati u sreću, izazvate ljude. Mi smo ih izazvali i došli su čak u većem broju nego što sam ja očekivao. Međutim, ja sam cijelo vrijeme očekivao i osjećao tu jednu sigurnost kod ljudi. Dakle, gdje god sam bio po gradu, svi su vjerovali, pa reću, u mene i momčad. Moram priznat da sam i osjećao veliko povjerenje, kod da ljudi vjeruju u mene, da ja to mogu, da ja to sa svojom momčadi mogu, da ja s svojim klubom to mogu napraviti. I ja sam rekao, prije jedno dva mjeseca, ja sam ovdje došao vratiti ljude na stadion. Kad to uspješ, onda znači da se napravi rezultat. To je automatski povezano. Mi smo to uspjeli, ja sam sada radi toga sretan. Viši rang sam po sebi se nekako podrazumijevao. Nije mene klub doveo ovamo da igramo protiv Obreža, da nikoga ne podcjenjujem ili Ravnica, nego da napravimo jedan iskorak. I ja sam prije dva mjeseca rekao, znači ponavljam se, zašto se ne bi ponovilo ono što se nekada desilo, da mi idemo do prve lige, ne ove prve lige ove ili druge, nego one prve kako se zove, super sport, ne znam kako se zove ta liga. Uh-huh. Dobro, zato, svi znamo na što znači, misliš. Znači, kod mene ambicija nije došla tu, pa ćemo mi nešto ovako, onako, nego jednostavno, ja sam sada, znači dok još nismo napravili taj rezultat, ja sam već igračima sugerirao i drugovih da naš cilj nije proći ovu ligu, nego naši ciljevi moraju biti puno veći, zato smo i uspjeli. I igrači se slažu s vama? Pa igrač sluša, ja sam kako god neko to doživljavao, ja sam njihov general. Ja njih mogu, ja sam uvijek rekao, vojnika možeš napraviti pravim borcem, a možeš ga i poslati u grob. Znači, to su velike odluke, ja osobno smatram da mene igrači prate. Mi smo postali nešto, znači, prošla godina dođeš i vidiš jedan raspad, vidiš jednu obitelj koja nije skladna. Mi sada imamo nešto, ja volim reći, to je moja izjava, kad zidovi pjevaju, kad se zidovi smiju, kod nas se zidovi smiju, to je tako jedno samopouzdanje, to je tako jedna vjera, ja u igrači u mene, u stručni stožer, ja u stručni stožer, u fizioterapeute, ja upravo u mene, u igrače, dakle to sam uspio napraviti, da, to je moje, to sam uspio napraviti, jer je to u suštini ključ. Da bi do ovoga došlo, do tog uspjeha, bez onog ovoga što sam sad sve nabrojao, nema šanse da dođe. Jedino da imaš ekstra klasu, ali to je vrlo teško u ovakvom rangu natjecanja. Što će biti s momčadi i koliko je zadovoljavajuće za novi rang u koji ste ušli, doznaćemo u drugom dijelu naše emisije Gost dana. Ostanite ovdje. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Igor Pamić nigdje nije pobjegao, slabije je malo na nogama, čini mi se neka brzina. Mislim da bi ga dobila što se tiče brzine na 100 metara. To bez problema. Jel da? S obzirom na to da ste ušli u viši rang natjecanja, jesu li to novi izazovi za klub? Stiže li kakvo pojačanje? Imamo li novaca za pojačanje? Pojačanja moramo.
Znači, bez obzira na ovaj uspjeh, i ekipa je stvarno bila fenomenalna, normalno viši rang natjecanja zahtijeva i veću kvalitetu. A da ne govorimo širinu, mi smo imali dobru momčad, odlično što se pokazalo, međutim, nismo imali neku širinu i mi to svakako moramo ovaj sada napraviti, povući neke poteze. Normalno, pravog igrača ne možeš dovesti bez novaca, ali za to nisam ja zadužen, za to je zadužena naša uprava. Ja se nadam da ćemo mi reagirati dobro. Međutim, nekad novac nije presudan. Karlovac ima i imidž, Karlovac ima i stadion i uvjete gdje nekada i rang natjecanja sada, gdje je puno lakše dovesti igrača, jer svaki igrač ima neku svoju ambiciju. Znači, kad sam sad spomenuo ambiciju, mi moramo dovesti igrače sa ambicijom. Igrač sa ambicijom je uvijek u fokusu, uvijek je 100% unutra, želi nešto više, i takve igrače mi trebamo. Imamo jedan taj problem, međutim imaju svi, tu moramo pogoditi. Dakle, tu ja moram pogoditi skupa sa klubom. Tri igrača moraju mlađa početi, tri završiti. Recimo, ja sam siguran da 70% ljudi sada na stadionu, možda i 90, nije znalo kad, recimo, viču, mijenja i ovo ono, ne zna da eventualno, ne daj Bože, da ti se ozlijedi mlađi igrač, ti poslije moraš mijenjati dva igrača, a nemaš faktički ni jedno u tom momentu koji možda može odgovoriti zahtjevima toj utakmice. Tako da tu će biti veoma zahtjevno. Ja sam imao taj slučaj kad sam bio trener u Crnoj Gori, i vrlo je to, ako se ne pogodi, vrlo može to utjecati na konačni rezultat. Tako da ćemo morati puno mladih igrača imati, što nije loše, što nije loše, međutim morat ćemo zaista pogoditi, može se tu, to može biti presudno za rezultata. Pojačanja, mi moramo dovesti 3-4 igrača. Koje su to pozicije koje bi bile prvenstveno najvažnije, odnosno gdje smo sad najslabiji? Pa recimo, mi imamo samo jednog desnog štopera. Znači, ja sam prvi put u životu završio prvenstvo i ušao sa svojom momčadi, sa svojim klubom u viši rang, da smo imali samo jednog desnog štopera. Da, to je nevjerojatno. I samo jednog desnog bočnog po vokaciji igrača. To je Mali Ribar i Pausić. Znači, ali smo imali sreće da su bili zdravi i da jednostavno su izgurili sezonu tako kako su izgurili, znači, na jedan fenomenalan način. Međutim, da je, ne daj Bože, bilo nekih nedača, neprilika, ozljeda, mi bi bili u velikom, velikom problemu. Dakle, te stvari si ne smijemo više dozvoliti, ali dobro, sezona je prošla i sada ćemo se sigurno pojačavati. Pa u, recimo, krilne pozicije su nam dosta upitne. Mali Medinski je otišao nazad u Ukrajinu, znamo koliko nam je bio strahovito bitan igrač, taktički jedan savršen igrač, mogu odgovoriti svakom zahtjevu mojem na bilo kojoj poziciji, tako da bit će potrebno zaista, ja, po mojoj procjeni, znači, mi ne možemo dovesti 8-10 igrača ekstra kvalitete, međutim, po meni 10 igrača moramo dovesti da bi mogli imat nešto što ja hoću, a ja hoću sljedeće godine se boriti opet za prvaka. Moj ugovor je istekao, najprije trebam se na kraju krajeva i dogovoriti sa klubom, ali ako ja budem ostajao, moj zahtjev će biti viši rang. Znači, ja ne mogu biti trener momčadi, ne želim biti trener momčadi i kluba, ja nemam ambiciju. To je onda gubljenje vremena. Dakle, ja, po meni, mi moramo, ako uspijemo dobro, ako ne uspijemo isto dobro, ne možeš uvijek uspjeti, ali moramo težiti tome. Dakle, da budemo itekako zainteresirani kao klub da lovimo prvo mjesto. Ovaj prvi dio vašeg odgovora na pitanje o pojačanju je zvučao kao da već imate u vidu nekoga tko bi stigao u Karlovac. Pa imam. Ja sam, recimo, uvijek na taj način radim, recimo kad igram utakmicu u prvenstvenu, i ja uvijek gledam svoju momčad. Normalno, pripremam se prema protivniku isto donekle, međutim, gledam svoju momčad i uvijek mi se pokazalo 100% ispravnim do sada u ovih 20 godina, 22 koliko sam trener. Kad mi neki igrač upadne u oko, znači, primjer, igram u Maksimiru i ja pratim svoju momčad, sad mi jedan igrač, ne znam, broj 20 upadne u oko, ja samo kažem poslije utakmice,
recimo Nikoli Šprajceru, koji je moj pomoćnik, kaže zabilježi mi taj broj 20, to je pojačanje za Carlos. Tako ja inače radim. Sada ćemo mi te igrače dovesti, uspije dovesti ili neće, ja ne znam, ja sam siguran da će to biti pojačanja za nas. Znači imam u vidu, nema ih puno, moram priznati, iz ove lige nisam ih vidio puno, ali imam 4 igrača. Evo recimo, ja ću odmah sada reći, ja sam već dao imamo ekskluzivu, dobro, izvolite. Pa reći, da, ja ću vam odmah reći, ja bi odmah, i rekao sam već u ovom klubu, malog vidu ko ovo je iz Zadra, to vidiš da je pravi igrač, znači ako bi klub mogao i bio u mogućnosti, ja bi ga odmah doveo. Znači imamo već u vidu, a nešto ćemo morati sigurno i pogoditi, nešto ćemo morati i uzeti na probu, ko što je svake godine, sigurno će se neki igrači nametnut, moramo ih i prepoznat, tako da u svakom slučaju slijedi nam jedno zanimljivo razdoblje koje će odlučivati kakav će biti Karlovac sljedeće sezone. Uh-huh. Mi ovih 15 dana stvaramo Karlovac za sljedeću sezonu, poslije će biti kasno. Znači, ako svi budemo radili ovih 15-20 dana, tako ćemo imati što se tiče sljedeće sezone. Ima li igrača koji će se umiroviti za sljedeću sezonu? Pa ne znam na šta mislite, na ove moje starci, ja ih kad nazovim starcima, ovi moji muškatiri, Paracki, Vunoza, mislite i to? Ma ne vjerujem, oni su pokazali da igraju još fantastičan nogomet na ovoj razini, međutim, ne samo kao igrači, recimo, ta jedna osobina, Vunoza, Paracki, Pamić, kvalitativno nećemo pričati o njima, je tako, nemamo šta pričati, ljudi imaju toliko utakmica prve lige u nogama i oni su nam bili taj jedan pokretač da ovi mladi uz njih stasaju, ali oni su karakter, oni su ljudine, oni su persone, one su osobe koje donose nešto posebno ovom klubu, ovom Karlovcu, ovoj ekipi, da ne govorimo o imidžu. Ti kad ideš negdje igrati i čak su čutuveo bahat o sebe spomenut, kad onaj Zadar vidje da na klupi sjedi Igor Pamić, a unutra su Bonoza, Paracki i Pamić u ekipi, pa nije baš svejedno. Mi smo govorili, joj, izvukli smo Zadra. Ja sam rekao, najteže što je neko izvuko je Zadar izvuko, jer je Zadar izvuko Karlovca. Tako da je to jedina istina i to se i pokazalo, na kraju kraja je istinito. Mm-hmm. Dobro, znači oproštaj od kluba, onih trenutnih igrača nema za sljedeću sezonu, odnosno ulazak u ovaj viši rang. To potvrđujete? Pa ja ne znam šta se može desiti, opet ponavljam, oni imaju, kod tih igrača osjećam još jednu glad, znači kod Bunoze, kod Parasko, kod Pamića, govorimo o njima, ja osjećam još jednu glad, pa vidjeli ste sada na utakmici, to znači oni igraju kod imaju 20 godina, oni drugačije ne znaju, zato su nešto napravili u životu što se karijere tiče i jednostavno oni takvi su nam potrebni i oni isto tako sam osjećao i kad smo ih dovodili ovamo, koda imaju jednu obavezu prema ovom klubu. Ja primjer osjećam jednu obavezu prema NK Karlovcu. Zašto? Pa zato. Zato što sam ja, jesam bio taj koji je bio trener i doveo sa svojom momčadi ovaj klub do prve lige tada. Međutim, to mi je taj klub i omogućio. Znači, nije rastao samo klub, rastao sam i ja, rasli su igrači. A to su sve igrači, i Pamić, i Paracki, Bonoza, koji su tada bili tu i oni osjećam tu jednu obavezu i oni sigurno, ja sam uvjeren da će dalje biti na dispoziciji, a ovako kako igro naravno velika i pojačanja, bez obzira što su tu neke godine, oni to se kod njih definitivno ne primijeti. Da. Paracki je inače bio u ovom studiju na vašoj poziciji prije nekoliko mjeseci i mogu zapravo potvrditi ovo što pričate, jer ta žar i volja za NK Karlovce mi je nevjerojatna, evo iz mog osobnog dojma, bez da sam ga vidjela na terenu, ograđujem se od toga. Idemo na još jednu kratku pauzu, vratit ćemo se vrlo brzo. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Trener NK Karlovca 1919 Igor Pamić je moj gost za sve vas koji ste se tek priključili u emisiju. Došlo je vrijeme tog nekakvog zaključka, da podvučemo crtu, vjerujem da vi to često radite kao trener. Što biste rekli, tko nam je najjača karika trenutno? Bez koga ne možemo? Mislim, ja imam odgovor, možete i mene pitati. Pa onda recite vi. Bez vas? A Bože dragi, pa nije, bez svakoga se može, bez svakoga se može. Ja ne znam,
teško je to nekada opisati. Znači, prvog dana kad sam došao u ovaj grad, ja sam rekao da dovoljno sam lud koji ovi ljudi ovdje. Znači, jedan specifičan grad. Da, ozbiljno vam kažem. Rekao, to je to, to može funkcionirat. Bez svakoga se može, međutim, moramo imati sigurno neki cilj. Bez cilja se ne može. Znači, bez svakog igrača se može, bez svakog trenera se može, bez svih, međutim, bez cilja se ne može. Znači, ako Karlovac ima svoj cilj, Karlovac će uspjeti. Ali vi ste pokazali da svaki put Karlovac uz vas ide dalje. Tako je. Ostvaruje svoje ciljeve. Tako je. To je točno, međutim, ja sam ovako jednostavan tip, ali sam, kad je nogomet u pitanju, vrlo zahtjevan, nisam dosadan, ali želim jasno i glasno najaviti nešto što će biti i što bi se moglo desiti. Ili reći, gledaj, ako bude tako, to neće biti dobro. Tako da ja iza svojih riječi stojim. Ja moram gledat Karlovac u ožujku sljedeće godine, ne Karlovac sada u osmom mjesecu. Znači, Karlovac u osmom mjesecu ne može biti tako dobar. Međutim, mi moramo sad Karlovac složiti koji će u trećem mjesecu sljedeće godine biti pravi, to jest ove natjecateljske sezone. Tako, to su ta neka moja razmišljanja. I najbitnije da klub ima stabilnost, znači da nešto što planiraš u suštini da možeš to ostvariti, a bez novaca znamo da ne možeš. Tako da ako klub osigura određeni budžet, što mislim da hoće, koliko imam ja informacije, onda ćemo mi moći ući u jednu tu borbu. Čak i ako nema klub ambicija da bude baš da mora biti prvi, da se stabilizira u tom rangu, da se tu dobije, da se opet vrati taj jedan ugled, imidž i da se polako stvara, mi moramo i možemo, ja sam siguran, reagirati tijekom prvenstva i sa dobrim izborom i sa manje novaca možemo konkurirati 100%, jer Karlovac ima, ti god bude Karlovac došao, vjerujte mi, nikome neće biti lako. Karlovac kad dođe, ja sam uvijek volio reći, Boga mi, ovdje su se tresli i autobusa igračima Hajduka kad je prolazio most. To je tako, to je 100% i to se zna, i Karlovac ako je pravi, onda Karlovac je nezgodan za svakoga. Čak i ako nije u ekstra nekoj formi, u ekstra nekom tonusu. Prije cca 15 godina ispisali smo tu karlovačku nogometnu povijest. Vidim u vama tu žar da želite ponovno ispisivati te rubrike, no što je sa imidžom? Evo, ipak su ovi gledatelji koji su došli podržati Karlovac u subotu pokazali da Karlovac vrijedi, da je Karlovac u srcu, da će se za Karlovac uvijek navijati, da će se pratiti što Karlovac radi. Evo, kako bi vi to prokomentirali? Pa u pitanju mislim da si dala i na neki način i taj odgovor. Vidio sam ljude na stadionu koje nisam tijekom cijele godine, ali sam ih viđao prije 15 godina. I to je to. Znači, u majicama prvaci 2007-2008. To je to. Znači, te majice nisu bačene. Znate, kad vidite auto i onda sretneš, znači, na cesti auto i onda ima zastavicu od NK Karlovca, to je to. A ne zastavicu od Hajduka i Dinama. Onda je to, znači to ima, pa Karlovac je grad, ljudi moji. Karlovac ima svoj jedan status. Karlovcu nešto i treba. Karlovac je siromašan sportski i ja osobno smatram da ovih, bilo je blizu 3000 ljudi, po meni, znam dosta dobro još iz prve lige procijeniti otprilike koliko ovaj stadion prima. Mislim da je ovu utakmicu došlo podržati ovakav broj ljudi, jer se onaj uspjeh još nije ovaj zaboravio. Imam neki osjećaj ko da ljudi čekaju, ma idemo mi do prve lige opet, ne znam, je došao Igor Pamić, ovo nas, takav neki osjećaj imam, i tu je ta neka, kod mene taj jedan žar, taj jedna, toliko me to pali, a ja sam rekao, evo sad ću i to vam reći, rekao sam, pa zašto ja ne bi bio prvi trener koji je sa jednim
klubom dva puta došao iz nižeg ranka u prvu ligu. Rad da bude jedini trener na svijetu, zašto ne? Možda nisam vodio, neću nikad voditi Manchester United, a recimo zašto ne je bio po tome jedan jedini. Tako da i ovaj, ja imam... Imate svoje ekstra, vlastite ambicije. Pa jasno, ekstra motiva. I druga stvar je, ovi ljudi koji su došli, oni nisu došli bez veze. Nisu oni došli bez veze. Oni su došli jer to vole. I to moramo mi respektirati. I ovo je nama još jedan vjetar u leđa, meni, ljudima u klubu, normalno treba biti, i dečkima da vide, pogotovo našim dečkima, jer su vidjeli koliko je to lijepo, koliko lijepo može biti taj vikend, koliko lijepa ta subota može biti igrat pred ovoliko ljudi, kad se svi vesele, kad ti sa jednim golom napraviš 3000 ljudi sretnih, kad ti vidiš onu reakciju, pa za to se živi, u suštini to je nogomet, za to se živi, ne živi se za to da ideš na trening, da dobiješ plaću, ne, za ovo se živi, to je taj adrenalin, to je taj nešto što ne može osjetiti onaj koji direktno nije sudionik toga. Da li ste najbolji mogući zaključak? Ipak rekla bih da je novac itekako bitan, što ga više bude bilo, što budemo bili uspješni u utakmicama i u, evo sada, novom rangu u kojem se nalazimo, natjecanja, to će naravno biti i igrački kadar, ajmo reći bolji, mogu biti i oni koji su trenutno bolji, jer će imati možda neka bolja primanja, pa će i to biti jedna vrsta motivacije, jer svi na kraju krajeva trebamo od nečeg živjeti, tako da to nije sramota ništa za priznati, ali činjenica da postoji taj žar i ta volja, želja, to je stvarno nestvarno. I evo, mogu vam reći iz ovih novinarskih krugova da definitivno karlovačka javnost vas podržava i da nastavite raditi ovako i dalje. Vi, pošto ste moj gost danas i naravno cijela vaša momčad, ja vam želim puno sreće, hvala vam, znam da nije bilo lako doći jutros u ovu emisiju, ali hvala vam što ste bili moj gost. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo podijeliti neke svoje i emocije i ovaj, ideje sa vama i ovaj, na kraju reći ovako, što sam već i rekao, da, 3000 ljudi je došlo gledat NK Karlovac, znači mi smo ih natjerali, a još ću ovo spomenut, moram ovo spomenut, ovdje su naši dečki, ima oni koji nešto malo više zarađuju, međutim, okej, to je takav rang, ali igrali za par sto eura, nije to neki novac, i žive od toga, i to je jedna nagrada, to je jedna nagrada njima, da mogu sanjati o nečem većem u nogometu, i sam rang natjecanja to je ovaj i omogućuje. Zato hvala ovim putem svim navijačima koji su bili, hvala svima vama koji ste nas podržavali, jer se to osjetilo na svakom koraku, hvala mojim igračima, svom stručnom stožeru, hvala klubu što nam je ipak omogućuje, tako bez kluba nema ništa, i mislim da smo sada svi sretni da možemo ovih 15-20 dana samo koliko imamo slobodnih ovaj uživati u ovom svakom trenutku. Poštovani gledatelji i slušatelji, bila je ovo emisija Gost dana. Mi se družimo sutra u isto vrijeme na istome mjestu.